I nismo zažalili, jer on je sa sjajnim rezultatom nezapamćen u našem dijelu političkog spektra pokazao da je zaslužio našu podršku. Nakon toga smo surađivali i na parlamentarnim izborima, tako da je ova suradnja u Klubu zastupnika Hrvatskih suverenista nešto što je logično. I iznimno je drago zbog toga. Ovdje bih ja spomenuo i naglasio još jednu činjenicu koja je jako važna, a to je jedna tema koja nas također okuplja i okuplja nas je. I jedan je od razloga i dolaska u klub i gospođe Vučemilović i gospodina Škore, a to je jedna inicijativa koju Hrvatski suverenisti pripremaju. Radi se o zaštiti hrvatske kune. Dakle, to je jedna tema koja će sigurno biti glavna tema ove političke tema ove jeseni i siguran sam da ćemo i na njoj mi Hrvatski suverenisti biti prepoznati.